Sigurno se pitate tko smo mi i što mi ovdje radimo. Pa da vam odgovorim na to pitanje, ja sam Janko, a ovo su moji prijatelji Karlo, Mija, Lana, Paula i Lara. I mi smo ovdje da našoj školi zaželimo sve najbolje za njezin rođendan. Koliko godina ima naša četvrta? Ne znam smijem li vam odgovoriti na to pitanje. Dame se nikad ne pita za godine, ali mislim da će mi ovog puta oprostiti. Naša četvrta ima 70 godina. Da, punih 70. Naša škola već punih 7 desetljeća prima učenike i brine se o njima. Možda niste znali, ali četvrta osnovna škola nekad se nalazila ovdje. Prepoznajete li ovu građevinu? Da, to je druga osnovna i do 1983. druga i četvrta su dijelile zajednički prostor. No tadašnje gradske vlasti su odlučili da je vrijeme za izgradnju nove škole. Ona je nastala ovdje, u ulici Matije Antuna Reljkovića 36. Vjerovali ili ne, u nacrtu škole bio je bazen, no nažalost nikad nije bio izgrađen. U ovim prostorima nastava se održavala u 2 smjene. Dvorana nije postojala, pa su učenici tjelesnu i zdravstvenu kulturu imali u ovom ovdje holu. Zamislite kako im je samo bilo. Naravno, gradski oci su odlučili da je vrijeme da i četvrta dobije svoju veliku pravu funkcionalnu dvoranu, pa je ona osnovana 1999. godine. Dvorana je velika, svjetla i prostrana, te svi u njoj imamo tjelesno. Moram vam otkriti jednu malu tajnu. Tjelesno je svima najdraži predmet. Sada ulazimo u našu knjižnicu. Možda većina vas zna, ali za one koji ne znate, ovaj ovdje prostor je u početku imao drugu namjenu. Ova knjižnica je trebala biti sklonište. No zahvaljujući zalaganjem naše umirovljene knjižničarke gospođe Tomljenović, ovaj ovdje prostor prenamijenjen je u čitaonicu i knjižnicu. Danas ju vodi naša knjižničarka gospođa Mavrek. Evo sada će nam ona nešto više reći o našoj lijepoj knjižnici. Lijep pozdrav svima, evo, dobrodošli u našu školsku knjižnicu. Malo drugačiji prostor nego se djeca već je naviknuta pod nazivom školska knjižnica poznavati. Evo, uspjeli smo ga dotjerati da ipak bude privlačan, da rado dolaze ovdje na različite radionice, aktivnosti, projekte, tako da evo, stalno se nešto događa. Imamo kutak gdje evo, djeca i nižih i viših razreda vole dolaziti i igrati društvene igre, posebno šah, tako da pod velikim odmorima tu je stalno evo, živo i aktivno. Tako da evo, toliko od mene. Zahvaljujemo se. Meni je najprepoznatljiviji dio naše škole. Prije je ovdje bio veliki smeđi zid, ali prije 2 godine naš hrvatski grafiter Lunar oslikao ga je. Sada će nam reći nešto o tome ravnatelju. S plavim očima, ježevi, prepoznatljive Lunarove mačke. Toliko smo ponosni da između osobitosti naše četvrte osnovne škole imamo jedinstveni grafit u Republici Hrvatskoj. Pogledajte. Lija s plavim očima, cijelo šumsko carstvo koje zapravo pokazuje da i djeca četvrte vole prirodu, vole neobičnu subkulturu grafita. Ovaj zid predstavlja čarobnu šumu punu zanimljivih biljaka i bića, čaroban svijet, bajke u kojem je sve moguće. Kao i u školi nikad ne znaš što će se koji dan dogoditi, pa u školi je ponekad bajka sa sretnim završetkom. Nalazimo se u najmlađem dijelu škole. Izgrađen je 2008. godine. I on je slavan zato što je bio u novinama samo godinu dana nakon izgradnje. Sigurno se ne sjećate tog događaja. Evo da vas podsjetim. Bio je 6. mjesec i velika oluja je došla u naš grad i otpuhala novi krov. Čak i državna televizija je bila ovdje. No, to je sada davna prošlost. Krov je zamijenjen i ovaj događaj je postao samo zanimljiva crtica u povijesti naše škole. Dragi naši gledatelji, došli smo do kraja ovog puta. Ukratko smo vam ispričali što se sve dogodilo sa našom školom u zadnjih 70 godina. Želimo još puno roditelja, učitelja, učenika, a naravno i još puno godina. Sretan rođendan četvrta! Happy, happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. My dear friend, we've come to say best wishes on